Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Gledate Meritum na TV Mreži, TV Dalmaciji i TV Dijadori. Moja večerašnja gošća je saborska zastupnica, žena, majka, Hrvatica, predsjednica jedne političke stranke, gospođa Karolina Vidović Krišto. Dobra vam večer i dobrodošli. Dobar večer, hvala na pozivu i pozdrav svim vašim gledateljima. Gospođo Vidović Krišto, imamo 50 minuta, vjerujem dovoljno vremena da prođemo razno razne teme, ali krenut ćemo od ovih aktualnosti. Bili ste prekjučer u Hrvatskom saboru kada je bilo izvješće o radu vlade koje je iznosio premijer. Jeste li lupali po stolu? Ne, ja o tome nisam sudjelovala, nisam bila u tom trenutku u sabornici. Gledajte, treba iskazati svoje negodovanje kada za to postoji povod i razlog. Ja to redovito radim stajući u zaštitu hrvatskih građana i pokušavajući ukazati na sve te stavke koje su uzroci za loš standard hrvatskih građana i artikulirajući sve ono što je potrebno učiniti u ovoj državi da ta država krene putem blagostanja, a zato je naravno preduvjet detronizirati postojeće vladajuće elite. Prekjučer ovo lupanje u Saboru, zašto se to dogodilo? Dogodilo se zbog proceduralne jedne stavke. Procedura je važna, da budemo jasni, nije to ništa sporno. Dakle, redoslijed govornika nije poštivan. Ja mislim da je to bila reakcija koja nije bila možda, kako bih rekla, primjerena. Nije bilo potrebno baš sat vremena lupati po tim klupama. Pogotovo kada uzmemo obzir koji je razlog tomu. Dakle, i tu dolazimo do problema. Što radi oporba? Mi imamo situaciju da u Osijeku je požar koji gori 7 dana, gdje se kancerogene tvari puštaju u zrak, gdje se stotine tisuća ljudi zagađuje. Oni moraju disati zrak. Gdje će ne znam koliko ljudi oboljeti, što od plućnih bolesti, što od karcinoma, radi čega? Radi zaštite lopovluka, radi korumpiranih dužnosnika. E to je situacija kada oporba treba lupati, kada treba ustati na klupe i reći neće se nastaviti s radom dok se to ne razriješi. To sam vas htio pitati. Vi ste podnijeli i neke kaznene prijave da. Upravo zbog tog katastrofalnog požara koji se dogodio u dvorištu tvrtke Drava International. O čemu je riječ? Dakle, ovdje je riječ o tomu da je vlasnik Drava Internationala kršio sve moguće i nemoguće propise i zakonske odredbe. Dakle, prije svega riječ je o monopolistu koji, što je isto zapravo zakonom zabranjeno, koji zbrinjava plastični otpad. On je imao dozvolu za skladištenje 20 tisuća tona, a imao je 500 tisuća tona. Dakle, to nije nešto što se ne vidi. To je nešto što se itekako vidi i što je se znalo. Što je radila Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja, što je radio državni inspektorat, što je radio DORH, što je radila SOA, što su radile sve te državne institucije koje moraju skrbiti o tome da se poštuju zakoni, da se ne ugrožavaju životi građana, što je radila zaštita od požara. Svi su oni to znali i svi su to prešućivali, pogodujući jednom čovjeku koji je do sada već ne znam koliko tvrtki poslao u stečaj i uništio ih. I što se dogodilo? Požar koji je se mogao dogoditi u bilo kakvim okolnostima, ali ne bi trajao 7 dana, trajao bi možda 1 sat da su se poštivale protupožarna pravila, ali se nisu poštivala. I požar je buktio 7 dana. Čija je to odgovornost? To je njegova odgovornost, gospodin Bede, vlasnik Drava Internationala. To je odgovornost glavnog državnog inspektora Andrija Mikulića. To je odgovornost i onih koji skrbe o zaštiti od požara. To je, na koncu, odgovornost vlade koja imenuje sve te ljude i koja apsolutno štiti i tolerira njihovo bezakonje i zaštitu kriminala i lopovluka. A tko plaća danak? Znači, vidimo na ovom primjeru, kao što smo vidjeli na primjeru željezničke nesreće kod Novske, da vladajućim strukturama ništa nije sveto. Preko mrtvih idu. Ako je to u svrhu zaštite njihovog povlaštenog statusa, u zaštitu njihove korupcije, u osiguravanju postojećeg stanja da mogu nastaviti sa razgradnjom države, a bogaćenjem samih sebe i tjeranjem Hrvata iz države, oni će sve učiniti. Kako po vama vlada Andreja Plenkovića? Ovako.
Iznenadili ste me tim pitanjem. Vi ste bili na mom mjestu i znate da je svako pitanje. Ne. Pitanje je legitimno, ali bih rekla da... Imamo malo vremena. Da sam, ne to, nego da sam na kineskoj televiziji, krenula bih odmah odgovarati, ali u Hrvatskoj smo. Svi vidimo što se događa. Dakle, hrvatska vlada je generator blokade svih državnih institucija. Mi danas u državi Hrvatskoj svjedočimo potpunoj paralizi pravnog poretka. Što se događa kada blokirate državne institucije? Onda vlada nered. Vi kada imate suspenziju pravnog poretka, onda vlada zakon jačeg. Onda vi korupciju možete instalirati od liječnika u domu zdravlja do fakultetskog vijeća, dekana. Onda vi možete krasti milijarde da vam ništa se neće dogoditi, jer kada imate korumpirane, blokirane medije, nema vas ko raskrinkati. Ako imate blokirani DORH, nema vas ko procesuirati. Što se događa? Događa se ovo što imamo na sceni u Hrvatskoj. Razgradnja države, masovni odlazak hrvatskih građana iz prelijepe i bogate države koja je na koljenima. Zbog čega? Zbog vladajućih korumpiranih elita. Zbog jednog promila građana koji uništavaju sve oko sebe, uključujući hrvatske građane. Vi ste sada spomenuli medije. U posljednje vrijeme vas vrlo rijetko vidim po medijima, onako na kapaljku. Je li postoji neki razlog tome? Ako mislite posljednje vrijeme od početka mog mandata, onda se slažem. Dakle, u Hrvatskoj je cenzura ustavom zabranjena, ali se cenzura vrši. Ona je modus operandi vladajućih struktura, jer kao što rekoh, da mediji rade svoj posao, oni ne bi mogli biti na vlasti. Dakle, da, ja sam cenzurirana i na HRT-u i na drugim televizijama, zato hvala vama na pozivu. Rijetke su prilike da mogu biti u medijima. Nekada se stavi po nekih par sekundi, pa se to izvadi iz konteksta, pa onda se od toga radi nekakva drama. Ali da sam cenzurirana, jesam. Je li to u skladu sa zakonom? Nije. Je li to u skladu sa Ustavom? Nije. Ali ima jedna dobra vijest. U komunizmu čak nismo imali ni interneta, ali se istina opet saznala. Istinu ne može nitko niti zazidati, niti je zabraniti. Istina nađe svoj put. Tako da ja ne brinem. To što oni mene cenzuriraju, to je dobar znak. Jer svi oni koji su od medija proglašavani velikim političkim guruovima, to su ljudi koji su dio postojećeg sustava. Svi oni koji se mogu prezentirati u raznoraznim emisijama i biti sustavno u medijima su oni koji neće ugroziti postojeći poredak. Njima su svi u redu, uključujući oporbenih političara, koji neće ugroziti postojeći sustav. A sustav je problem. I ja neću šutjeti o tome. Ja neću lupati radi toga što me netko oduzeo riječ. Hoću, naravno, ću negodovati i upozoriti na to, jer je to kršenje i poslovnika i naravno onda degradacija Hrvatskog sabora i onemogućavanje parlamentarizma. Ali ću lupati kada se krade milijarda kuna iz INA-e. Kada se naši ljudi bacaju na koljena, osiromašuju, blokiraju i daju na milost i nemilost lihvarskih agencija kakvih u Europi nema, kakve su u Hrvatskoj. Tu smo presedan. Hrvatska je svedena na to da je ovisna o jednoj šačici uzurpatora koja isključivo radi u svoju korist i šteti svim ostalim građanima. Dakle, institucije koje su plaćene od hrvatskih građana, koje su zakonom obvezne štititi hrvatske građane, upravo one rade protiv tih građana. Je li postoji zakon u Hrvatskoj koji kaže da je dopušteno da sudac prima mito? Ne postoji. Postoji li zakon koji kaže da političar može primati mito? Ne postoji. A što se u Hrvatskoj događa? Kada sudac donese presudu koja nije u skladu sa zakonom, kada namjerno odugovlači postupak i onemogućuje da se pravda dogodi i da se pravedno i po pravu presudi, je li on onda sudac ili je on bandit? On je bandit. Ja ću sada napraviti nešto što nije uobičajeno baš u medijima. Danas vjerujem da bi malo tko to napravio, pogotovo onaj koji uređuje svoju emisiju. Ali evo, upravo zbog cenzure koju ste rekli da vi trpite, ja vam uistinu želim dati prostor da sve ono što vi mislite da treba doći do hrvatskih građana da dođu. Gleda nas gotovo 3 milijuna ljudi, dakle pokrivamo i cijelu Splitsko-dalmatinsku, Šibensko-kninsku, Zadarsku, dio Ličko-senjske, Dubrovačko-neretvanske, grad Zagreb, Zagrebačku županiju. Što vi, gospođo Vidović Krišto, želite da dođe do hrvatskih građana? Koji su najveći problemi naše domovine i kako ih riješiti? Ja to stvarno nastojim kroz sve svoje saborske rasprave jasno artikulirati i to ću nastojati sada i u vašoj emisiji. Dakle, ključni problem u Hrvatskoj, kao što rekoh, su blokirane institucije. Ja
stajem sa svojom strankom pred hrvatske birače i tražim mandat. Uz garanciju da kada ga dobijem i kada ga dobijemo, da će se u roku od mjesec dana osjetiti promjene. Mi imamo sve zakone. Zakoni su u redu. Ne moramo ih mijenjati. Ali ih se treba poštivati. U Hrvatskoj imamo suspenziju pravnog poretka gdje Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja ne skrbi o tome da se zaštite zaposlenici, recimo, trgovačkih lanaca ili zaposlenika u zdravstvu. Gdje Državni inspektorat skrbi o tome da se veliki, kako kažemo, tigrovi na tržištu mogu iživljavati i koristiti sve te zakonske rupe koje oni stvaraju, a iživljavaju se na malom ugostitelju u jednom Zadru, u Dubrovniku ili ne znam gdje. Idete na izbore, tražite mandat. Da. Predsjednica ste novoosnovane stranke. Mislim da vam je sada brzo i prva obljetnica, odnosno rođendan u studenom. Stranci, naravno. S kime idete na izbore? Idete li s kim? Idete li sami? Idete li u nekakvim predizbornim koalicijama? U kojem smjeru naši gledatelji i birači mogu očekivati vaš politički put? Hrvatska je danas suočena s time, rekla sam, sa paraliziranim pravnim poretkom. To je moguće samo ako su blokirane državne institucije, dakle ako vlast to radi, ali moramo biti iskreni, ako oni koji su pozvani se boriti protiv nepravilnosti, koji su pozvani boriti se protiv vlasti, ako su i oni dio struktura, a to je oporba. I to je danas na sceni. Mi danas imamo političke stranke koje su ili vladajuće, dio korumpiranog sustava, fiktivna oporba koja na neki način sudjeluju u tome ili ih štiti. I imamo treću skupinu koji su nesposobni, koji su dokazano i pokazano već pokazali da nisu u stanju biti odgovor na današnji politički trenutak. Da tomu nije tako, mi nikada ne bismo osnivali stranku. Ja ne bih osnovala. Stranke se ne osnivaju zato što je nekome se prohtjelo, nego ga postoji društveni trenutak i potreba za nečim novim. Dakle, mi smo od početka rekli da na izbore idemo sami. Što znači sami? Stranka se ne bi osnovala da postoji netko ko radi svoj posao. Zašto bih ja osnivala stranku da bih s nekim koalirala prije izbora? To nema smisla. Išla bih onda u tu stranku, ili tako? Ali u koju bih išla? Ponavljam, i oporbene, a da ne spominjem vladajuće, HDZ, SDP, njihovi svi klonovi, to nisu rješenja za Hrvatsku. Dapače, oni su uzrok, oni su problem. Problem ne može biti rješenje. Ne mogu oni koji su stvarali močvaru i sušiti tu močvaru. Je li to istina? Dakle, mi na izbore idemo kao stranka koja u svom nazivu već kaže koji je program. Mi smo odlučni uvesti pravedan poredak u Hrvatsku. I to ćemo i napraviti uz adekvatan odaziv birača na sljedećim izborima. Nakon izbora, gledajte, samo tren, prije nakon izbora, amo malo ovako prije izbora. Zašto bih moja sestra u Dubrovniku, koja je supruga i majka i vrijedno radi svoj posao za nekakvu ispodprosječnu hrvatsku plaću, dala povjerenje odlučnosti i pravednosti? Dakle, a ne nekom drugom. Postavlja se često pitanje da se samo vidim ja, tko su ti ljudi u toj stranci. Hoćete izaći u svim izbornim jedinicama? U apsolutno svim izlazimo i izlazimo na sve izbore. Odlučnost i pravednost danas može iz svog članstva 16 vlada sastaviti koje će biti 300 puta bolje od postojeća, što i ne nekako umijeće, ali imamo toliko kvalitetne ljude i toliko njih, Bogu hvala, i treba će. Treba sve te pozicije postaviti ljude koji nikada do sada nisu imali priliku, a imaju i poštenje, i znanje, i obrazovanje. Dakle, odgovor je vrlo jasan. Odlučnost i pravednost ima jasan program. Svako ga može pročitati. Mi smo ga sročili tako da nije baš ni zahtjevno štivo, jer su jasne odrednice. Vladavina prava nema kompromisa. Svi moramo biti jednaki pred zakonom, inače to nije pravna država. To je svima jasno. Ali u Hrvatskoj netko ko se zove Milorad i Karolina nisu baš jednaki pred zakonom. U tome je problem. A tko je za to kriv? Krivi su HDZ, SDP, njihovi klonovi. Nema tu razlike. Domovinski pokret možemo, vidimo pod njihovim korupcionaškim aferama da svi zajedno sudjeluju, da su svi dio struktura. Ako postoji jasan program, postoji jasna ideja, ja ću reći, imali smo prvotnu ideju i cilj i viziju stvoriti državu. Stvorili smo je. Danas je sveti cilj urediti ovu državu.
urediti je da konačno država može profunkcionirati, da nam proizvođači mogu proizvoditi, da policajci mogu raditi svoj posao, suci raditi svoj posao, da se zna red. Vi da imate slastičarnicu u kojoj se ne poštuju, red, ona će propasti, kamoli država. Moraju se znati pravila i pravila se moraju poštivati. Ako vi po autocesti radite gluposti, vrtite se u krug i šetate po cesti, nastat će kaos. Postoje jasna prometna pravila. Morate ih se držati, inače je kaos. Tako i u državi. To je sveti cilj. Beskompromisno uvesti vladavinu prava. Cilj imamo. Jasno ga artikuliramo i znamo koje je rješenje. Prvi korak je naravno uređenje DORH-a. Svi moraju odgovarati. Ne samo da ćemo ih morati smijeniti, nego ćemo ih morati vjerojatno i procesuirati za sve ono što jesu, na koji način su procesuirali, za sve ono što nisu, a morali su po zakonu. Dakle, postoji jasan cilj, postoji jasan program i postoji vodstvo koje je lojalno tom cilju. Ja iznevjeriti neću. Meni nije ideja biti predsjednica stranke i baviti se politikom zato što mi je dosadno u životu. Došla sam iz Njemačke kao osoba koja je htjela doprinijeti tada tranzicijskoj državi Hrvatskoj. Imam 4 djece. Reći ću da bi bio i osobni poraz kad bi sad moja djeca morala bježati iz ove prelijepe i bogate države. Ne postoji zadovoljan čovjek ako samo sebi ugađa, a okolina njegova skapava. To je neprirodno stanje. Znači, politika je nešto što je rad za opće dobro. Mi politiku moramo vratiti kući kao što Hrvatsku moramo vratiti kući. To je naš sveti cilj. Ako je vodstvo stranke sa jasnim ciljem lojalno toj ideji, onda će ta politička opcija i uspjeti. Nema veze što danas imamo situaciju da je cenzura, da se ne mogu ljudi profilirati kroz medije, predstaviti i tako dalje. To nije ni nužno. Ovdje se znaju jasni kriteriji. I onaj tko udovoljava kriterijima i ko radi u svrhu cilja za dobrobit hrvatskih građana, on će imati svoje mjesto i u odlučnosti i pravednost i u državnim institucijama i na svim relevantnim mjestima koje su dužne po zakonu skrbiti o dobrobiti hrvatskih građana. Onaj tko ne poštuje pravila, on će biti maknut s te pozicije. Često sam rekla, propovijedati vodu, a piti konjak, takvih smo se nagledali. Ako mi zagovaramo red u državi, onda taj red prije svega postoji i u stranci. Zna se koji je cilj i svi smo mi podređeni tom cilju. Nije stranka iznad Hrvatske. Koji su uvjeti za članstvo u vašoj stranci? Nekakvi glavni? Dakle, ogroman je odaziv. Puno se ljudi javljaju, članuju u našu stranku. Uvjeti. Dakle, ciljevi koji su jasni, ljudi se javljaju kad prepoznaju da žele biti dio toga. Ono što nas razlikuje, to je bilo ju nešto popraćeno tada kad smo snimali stranku, bila malo popraćena u medijima. Mi postavljamo određena pitanja, među ostalim je li netko sudjelovao i na koji način u nekakvim tajnim službama bivše države i je li na koji način sudjelovao, recimo, u privatizaciji. Mi ne tražimo, što bi rekli, zbor kardinala, ali moramo znati tko je što radio da znamo tko što može raditi. Netko koje, kao što sam rekla, uzrok problema ne može biti rješenje. Mnogi su tada postavljali pitanje je li mi na taj način sužavamo ovaj krug. Ne. Ponavljam, mi moramo autentično raditi svoj posao, inače ne možemo postići ciljeve koje smo si zacrtali. I ljudi će to prepoznat kao što sada već prepoznaju. Kako se naša domovina odnosi prema našim braniteljima? Onima koji su najzaslužniji da danas živimo u Hrvatskoj. Malo prije sam spomenula suce koji kada donose presude koje nisu u skladu sa zakonom, da to nisu suci nego banditi. Ja ne kažem da su svi suci takvi. Ali oni koji su čestiti, jednostavno ne dolaze do izražaja. Mi imamo danas situaciju da se zakoni krše na svim razinama. Imamo primjer tog monopola koji je u Europskoj uniji, u Hrvatskoj, zabranjen. Nije dopušten. Zato postoji država da razbija te monopole. Jedan od tih monopolista je recimo bio Todorić, je li tako? Znamo koju štetu prouzročio. Usput, od izbijanja afere do danas, mi smo u 7. godini, ništa se nije rasvijetljivo. Ni dana istražnog zatvora, ni oduzeta imovina, nije bilo ni jedno ročište. To je pravna država, to je farsa. I sad pazite, kap u moru tog Todorića, sjetite se otoka Smokvice. Ministar Marić je tada bio ministar financija. Todorić je bio dužan 200 milijuna kuna samo za taj otok Smokvicu, državi. Je li država išta poduzela? Je li taj ministar Marić išta poduzeo da država naplati taj dug? Ništa. A hrvatski branitelj? Imam slučaj jedan. Hrvatski branitelj, branitelj Vukovara, 4 djece.
Za dug, parafraziraću, od 1000 eura mu se oduzima kuća od 100.000 eura. Zašto? Zato što sudovi donose protuzakonite presude. Zato što sudovi krše zakon. Zato što HNB krši zakon. Zato što se pogoduje lihvarskim agencijama od Milanovića preko Plenkovića i cijele vladajuće strukture. I življavaju se na malom čovjeku, bio on branitelj ili ne branitelj. Ako nisi dio vladajućih struktura, satračete. Zato se hrvatski branitelji nisu borili. Hrvatski branitelji se nisu borili da oni budu poseban status u društvu. Ne. Oni su se borili za slobodnu, suverenu državu koja će se temeljiti na vladavini prava, gdje smo svi jednaki pred zakonom. Dosta je bilo torture bivše države. To je bio cilj hrvatskih branitelja. Je li Hrvatska danas slobodna? Gledajte, ja kada govorim o hrvatskoj državi, uvijek naglašavam da moramo razlikovati hrvatsku državu od vladajućih elita. Samozvanih elita, to su uzurpatorske strukture, šačica jada. Hrvatska država je suverena država. Nacionalna država koja ima prekrasna bogatstva. Mi smo bogata država. Imamo potencijala, i to nije floskula, ja vam to mogu znanstveno dokazati. Imamo potencijala biti Švicarska ovog dijela Europe. Po prirodnim resursima. Hrvatska ima naciju kakvu treba tražiti. Hrvat kad dođe izvan Hrvatske, on je najbolji radnik, on je najdraži susjed, on je najbolji prijatelj. On vrtoglavo i eksponencijalno raste unutar svoje radne sredine i penje se na visoke hijerarhijske pozicije. Zašto? Zato što je radnik, čestit, pošten i vrijedan. A vidite, takav ne uspjeva danas u Hrvatskoj. Zašto? Ne zato što je Hrvatska slobodna, neslobodna, ružna ili lijepa. Hrvatska je najljepša. Nego zato što je vode izdajnici. Izdajničke strukture su problem Hrvatske države, ne Hrvatska država. Način kako se njome upravlja. I zato nam je sveti cilj urediti državu. Kako se boriti protiv tih izdajnika? Kako se boriti? Protiv njih. Bila sam jako dugo u medijima. Pratim politiku i radim sa, radila da. Sam sa te strane stola. Da. Više od 20 godina. Tako je. I pratila sam i radila političke teme i tako dalje. Znači, ništa mi to nije strano bilo kada sam ušla i u politiku, u Sabor. Tako je. Dakle, u Hrvatskoj se stvari mogu isključivo mijenjati od ozgo, što bi rekao narod. Kaže se, riba smrdi od glave. Da. Jer vi ne možete danas ništa poduzeti ako ste obespravljeni. Nemate se kome javiti. Nemate institucije koja će vam dati za pravo i učiniti ono zašto je plaćena i zašto postoji. Vi sami svjedočite vaše emisije kada imate otvorene kontakte emisije koliko se ljudi javljaju u vašu emisiju. Jer su željni nekome se izjadati. Jer nemaju institucije koje se mogu požaliti. Kome da se ti stotine tisuće ljudi koji su obespravljeni zbog kriminalnog ovršnog zakona i zbog kriminalnog pogodovanja lihvarskim agencijama, kome da se oni požale? Jednom Plenkoviću koji kaže da 2 milijarde štete koje smo morali platiti za INA MOL, što je njihova greška, da to nije puno moglo biti više. A onda kaže da žrtve lihvarskih agencija su same krive jer su dužne. Zamislite koji je to bezobrazluk, bešćutnost. Ti ljudi su cijepljeni bilo kakvih etičkih, moralnih, ljudskih osobina. Sinoć me zvao jedan čovjek u emisiju i kaže ovaj HDZ je Tuđmanov HDZ. Je li ovaj HDZ Tuđmanov HDZ? Pa mislim. Nesporno je da je HDZ na čelu sa prvim predsjednikom Franjom Tuđmanom stvarao ovu državu. Povijest već sada pokazuje, a još će pokazati, da je to bio državnik od formata. Tuđman je stvorio državu usprkos i unatoč svim okolnostima koje su bile protiv toga. Taj HDZ ne postoji već dugo. Taj HDZ je nestao nestankom predsjednika Tuđmana i počela je era HDZ-SDP-ovskog močvarskog pristupa gađenja politike i stvaranja nereda u svrhu samobogaćenja i zaštite korumpiranih struktura i njihovih moćnika. Primjerice, današnjeg Plenkovićevog tajkuna Pavla Vujnovca. I protiv njih ste podnijeli kaznenu prijavu? Tako je. Zbog čega? Tu je, imamo niz slučajeva, ali ključni
element koji je prelio čašu. Imamo tu i dalekovod, imamo, znate već, za sve te afere INA i preuzimanje Fortenove gdje je pogodovao Plenković, gdje on dobiva upravljačke, možemo o tome kasnije isto govoriti, moći nad Fortenovom, iako ima tek 26-27% dionica. Podigla sam kaznenu prijavu zbog afere HEP Plin. Znači, protiv Pavla Vujnovca, protiv gradonačelnika Tomaševića, premijera Plenkovića i predsjednika uprave Barbarića. I to je jedan od primjera gdje vidimo kako sve te ključne političke stranke zapravo zajedno surađuju. Jel? Plenkovićev HDZ i moramo reći Andrej Plenković, sad kad sam već kod HEP-a. Hrvatska danas je suočena sa situacijom da imamo ucijenjenog premijera. Njega ucijenjuje predsjednik uprave HEP-a, Frane Barbarić, to je činjenica. Dakle, imamo situaciju, sjećate se afera HEP Plin. Kako ne? Za cent plin. Pitao bih vas ja kasnije o tome, ali sve tako je dobro, nek smo sad na to. Ne, kad ste rekli kaznena prijava. Dakle, taj plin koji je u najvećoj mjeri kupovao Vujnovčev PPD za cent, ili recimo da je za 10 dolara, on ima ugovor sa plinarom grada Zagreba, kojoj je šef gradonačelnik Tomašević, da plinara otkupljuje od njega plin za 106 eura. Pratite. A Tomašević ima ugovor sa predsjednikom vlade da kada se opustoši proračun grada Zagreba, jer to niko živ ne može platiti, da će onda nedostatak nadomjestiti Plenković iz državnog proračuna. Mi na jednoj transakciji imamo dvostruki lopovluk u džepovima hrvatskih građana. I onda kaže Tomašević da je štetan ugovor. Za Boga miloga. Pa naravno da je štetan. Ali kad je štetan ugovor, onda on je ništavan pravno. Ali on ga nije raskinuo. Ako nije sam u korupciji i sam ne prima novce za to što štiti taj lopovluk, onda to radi ne znam iz kojih razloga. Onda to radi zato što je ucijenjen, zato što je, ne znam, je toliko nesposoban. Ne može biti toliko nesposoban. Što god da je, nedopustivo i kazneno je djelo. I onda imamo Domovinski pokret koji kaže ko dira PPD, dira Hrvatsku. HDZ, SDP, Možemo, Domovinski pokret. Vi ste ušli u Hrvatski sabor na listi Domovinskog pokreta. Dakle. Bili ste dio, ja ću sad onako malo parafrazirati, te ekipe. Što se dogodilo s Domovinskim pokretom, odnosno koji je bio nekakav glavni razlog zbog čega vi više niste htjeli biti dio te ekipe? Gdje su nastale promjene? Dakle, ja sam bila nezavisni kandidat na njihovoj listi. Bilo nas je puno pojedinaca koje su oni zvali na te liste iz razloga, naravno, da povećaju sebi broj glasova i da dobiju bolji rezultat na izborima. To je bio jedan međusobni dogovor i od početka sam rekla, kada mi je rečeno ko jamči da ćete ostati u klubu, ja sam rekla, ja jamčim da ostanem u klubu dok vi dosljedno pratite politiku koju sada propagirate. Kad to ne budete radili, ja ću izaći iz kluba. Pošteno je, to je bio dogovor. Kada je se već dovoljno evidentno, od početka sam vidjela da se ne poštuje to što se propagira, ali kada se to dovoljno vidjelo u javnosti, onda sam procijenila da je trenutak da onda to mogu i učiniti, da ne bi ljudi shvatili to na krivi način, jer nemate mogućnost to objasniti na adekvatan način. Ali to je zapravo i nevažno. Jer u međuvremenu se iskristaliziralo i vrapci na granama znaju da je Domovinski pokret ispostava PPD-a. I pametno me dosta. Znate, busat se u prsa nekim domoljubljem lažnim, predstavljati se kao desno, lijevo i ne znam kako, a sudjelovati u pljački vlastitog naroda, to ne ide zajedno. Lopovluk nije ni lijevi ni desni. Lopovluk je kazneno djelo. Korupcija je kazneno djelo. Govoriti o petokraki, a štititi afere poput HEP, Plin, poput INA i tako dalje, ne ide zajedno. Uništavati hrvatsku proizvodnju, hrvatsku poljoprivredu, hrvatskog seljaka, tjerati u očaj razne proizvođače poput Odle krumpira ili proizvođača jaja Lukač, da bi se moglo na uvozu brzo bogatiti. Što je to? To je izdaja. Kao što je izdaja ono što se radilo sa Sisačkom rafinerijom. To je izdaja Andreja Plenkovića. Da se jeftino izvozi plin, a onda bogato skupo kupuje od Mađara. Da se uništi na stotine radnih mjesta. Pa pogledajte koliko je tih afera. Mi smo sada 4 godine od afere Janaf. Sjećali si kod toga još? Sjećate se onog kluba u Slovenskoj? Što se dogodilo s tim? A u to vrijeme, sjetite se, iz Virovitičke županije poljoprivrednik je sjeo na traktor, otišao na svoje polje. I kažnjen je od policije sa, ne znam, 16 ili 18 tisuća kuna. Što se dogodilo akterima afere Janaf? Kovačević je nosio novce. Kome? Milanoviću? Plenkoviću? Mi ništa ne znamo.
Jel si šta rasvijetlilo? Oni su bančili za vrijeme lockdowna. Dok su ugnjetavali obične građane, što su oni radili? Razumijete? 4 godine od toga. Rekla sam 7. godina od afera Agrokor. Borg. To su stvari zbog čega treba lupati. Da. U Saboru ste na Saborskom odboru za pravosuđe ili mislim da je bilo saslušanje glavne državne odvjetnice Zlate Hrvoj Šipek. Imali ste onako dosta upamćen nastup. Što je najviše zamjerate? Mislite li da ona treba otići? Gospođa Hrvoj Šipek nije državna odvjetnica, ona je zaštitnica kriminala i korupcije. To mora sve jasno reći. To je dokumentirano, činjenično i fakt. Sad sam navela nekoliko tih afera gdje se uopće ne događaju niti pritvori ni ništa. A pogledajte kako se postupa u slučaju da netko pjeva neprimjerene pjesme. Neprimjerene pjesme na stadionu. 12 ljudi od 12.000 pjeva nešto što nije primjereno. Ja se slažem, to treba osuđeni kazniti. Osuđeni su. 5 osoba je osuđena. Gledajte, to treba kazniti. To je prekršaj. Ali zato se pošalje poziv, čovjek se odazove i naplati mu se kazna. Šta tu treba dokazivati? Pa vidi se snimka, pjevao je. Ne. Bad Blue Boysima se upada, je li Bad Blue Boys? Da. Upada im se u kuće nedjeljom ujutro i radi se premetačina stana. Šta su oni tražili? Dokaze? Note pjesama? Što su tražili? Show se radi. O svemu da se priča, samo da se ne priča o njihovom lopovluku. Zlata Hrvoj Šipek ima sve kaznene prijave. Samo moje da uzmemo, ona mora odgovarati za nepostupanje, za zaštitu korupcije i kriminala. Jer ona je po zakonu dužna reagirati pri spoznaji da postoji mogućnost kršenja zakona. Ona štiti lopovluk. Ne zamjeram ja to njoj. Ona čini štetu hrvatskom narodu, dobiva novac od poreznih obveznika, a radi suprotno svemu onome što je pozvana. Lustracija. Koji je vaš stav o tome? Treba li je provesti? Zašto nije provedena? Što mislite? I ima li netko snage u državi provesti je? To su 3 pitanja koja su sva 3 zanimljiva, ali idemo nekako, pokušat ću to sažeti. Objediniti u jedno, da. Je. Dakle, kad netko govori o Franji Tuđmanu da je to trebao, ajmo biti realni. Čovjek je sa 68 godina postao predsjednik. Stvorio je državu u nenormalnim okolnostima. Reintegracija Podunavlja je tek završena, on je već bio bolestan. Znači, mislim da to je ad acta. Mi u Hrvatskoj imamo situaciju da upravo oni koji su trebali biti podvrgnuti takvom jednom takvom postupku, što su sve tranzicijske i europske države u EU provele, od jedne Slovačke, Češke, Mađarske, Njemačke, svi su taj proces proveli. Zašto? Vrlo jasno, iz ekonomskih razloga. Sve te države koje su provele lustraciju su eksponencijalno rasle, gospodarski. Zašto? Pa zato što nije kompatibilan mindset, razumijete? Znači, lustracija nije nikakav lov na vještice. Stalno se stvara nekakva fama. Ne. Riječ je o tome da se moraju postaviti ljude na ključne pozicije koje su kompatibilne tom sustavu u kojem se nalazi država u tom trenutku. Vratimo se na Hrvatsku. Mi danas svjedočimo stanju da svi ti ljudi za koje opravdano kažemo da bi se trebala provesti lustracija, samom uspostavom vladavine prava oni će biti eliminirani iz javnog života. Zato što su svi u sukobu sa zakonom. Pogledajte sve te silne vrhovnike, Liniće, Mesiće, Tedeskije i tako dalje. Pa dosjeji su im ko zgrada visoki. Ne treba nikakav posebni lustracijski zakon. Primjena postojećih zakona njih već dolazi glave. Figurativnom smislu. Moraju odgovarati. Kazneno. Za neplaćanje poreza. Za utaju poreza. Za nepoštivanje tržišnih pravila. Kad smo već kod toga, u Hrvatskom saboru tražili ste osnivanje saborskog povjerenstva za rast cijena. Koliko su po vama cijene rasle? Kako se danas u Hrvatskoj živi i je li osnovano saborsko povjerenstvo? Dakle, treba demistificirati te medijske laži koje su abnormalne. Znači, mi svjedočimo tomu da korumpirani mediji su postali PR služba hrvatske vlade, što je protivno zakonu, a korumpiraju se usput budi rečeno državnim novcima. Mi imamo slučaj austrijskog kancelara koji je odmah morao sići s pozicije za jedan minimalni akt što Plenković i Milanović rade na dnevnoj bazi, državnim novcem korumpirati medije i razno razne agencije, i samo prijeti 10 godina zatvora.
Dakle, stvara se ozračje u društvu da su za rast cijena odgovorni, ratovi silni, Ukrajina, ne znam, stalno se izmišljaju euro. Ne. Da je tomu tako, onda bi tako bili u drugim državama Europske unije, zar ne? Mi u Hrvatskoj svjedočimo da imamo cijene koje su duplo veće, trostruko veće, nego recimo u jednoj Njemačkoj, gdje su plaće upravo toliko puta veće od onih hrvatskih. Nek to netko objasni, to nitko ne može objasniti. Jer to se ne može objasniti. Tko je kriv za to? Što radi Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja? Je li ona skrbi o tome da jedan zaposlenik u Lidlu ne smije biti u hladnjači više od 2 sata, a u Hrvatskoj je po 8, 6 do 8 sati? U Njemačkoj nije. Skrbi li o tome na koji način se odnosi prema, malo prije smo spomenuli, ugostiteljima, državni inspektorat? Što radi? Znači, mi imamo apsolutno blokirane institucije koje dovode do toga da se uništava domaća proizvodnja, da se izrabljuje hrvatski radnik, da se pogoduje krupnom kapitalu. Jer pazite, ako država, možda ovako najlakše objasniti, ako državna vlast stavi izvan funkcije državne institucije da bi mogla krasti, to isto da netko koji je vlasnik dućana ugasi kamere nadzorne, ubije psa, da on može krasti. I on to čini. Međutim, to će činiti drugi koji će iskoristiti tu priliku. Ako vi isključite i blokirate institucije koje su dužne skrbiti o tome da bi sebi priskrbili nešto što vama ne pripada, onda će to činiti drugi. Nisu nama krivi strani trgovački lanci. Oni koriste situaciju. Zato je nastalo opće rasulo. Neko im to dozvoljava. Ali dozvoljava im radi vlastitog dobitka, ali onda to i drugi koriste. Hrvatska je postala koju svi čarupaju, kogod stigne. Zato što su stvorili potpuni kaos i nered. I samo u tom neredu mogu funkcionirati. Jer svaki red znači njihov odlazak velikom većinom u zatvor. Zato su nam cijene visoke, a plaće niske. Nijedan drugi razlog ne postoji. Svi ti ljudi imaju i prezime. Od Andrije Mikulića, ravnateljica Agencije za zaštitu tržišnog natjecanja, do predsjednika vlade. Svi imaju i prezime. Jandroković, u korupciji, Hrvatska pošta. Što mislite o optužnici protiv hrvatskih reprezentativaca Luke Modrića i Dejana Lovrena? Mi smo imali slučaj Sanader, gdje su svjedoci mijenjali iskaze, gdje se radilo vještačenje prvo, drugo, sedmo. Sudska vještačenja koja su ponavljana. Nitko nije odgovarao za prethodna. Je li itko zbog toga priveden pred lice pravde? Ne, mislim da ne. Ja tražim jednakost pred zakonom. Ne štitim ničiji kriminal, ničiji lopovluk. Ako sam ja kriva, treba me suditi, treba me optužiti, treba mi presuditi. Nema razlike. Ako jedan Milorad Pupovac sudjeluje u Banja Luci na skupu gdje se negira genocid u Srebrenici, to je eksplicitno kazneno djelo. To osudi Europska komisija, Plenković ga štiti. Naši reprezentativci su dika, su uzor i ponos Hrvatskoj državi. Za takve nepodopštine, kršenja zakona, ako ih je bilo, treba odgovarati za to. Oko toga treba stvarati takva, ja ne znam kako to nazvati, nego progonom. Sjetite se, Rusija, tada je podignuta prva ta optužnica. Pred finale. Sudovi rade po daljinskom upravljaču nekoga tko nema pravo to raditi. To je sve protuzakonito, to se treba naglasiti. Hrvati imaju pravo biti u uređenoj državi. Institucije nemaju pravo to raditi. Sudovi nemaju pravo dvojaka mjerila koristiti. Ulaziti u domove u 6 ujutro u nedjelju, privoditi Bad Blue Boys-e jer su pjevali nepodobne pjesme, ustaške, što je za osudu. Ali onda Porfirije koji četnikuje, koji tamo gumenim mecima ustoličuje svoje te patrijarhe u Crnoj Gori, koji je dokazan, on se hvali time da četnikuje. Pjeva pjesme gdje je Dinara planina u Republici Srbiji. Je li on priveden? Ja se ne sjećam. Je li mu zabranjen ulaz u Hrvatsku? Ne sjećam se. On je dobro došao gost. Kako to sudovi mogu jednom suditi ovako, jednom ovako, jednom postupati ovako, drugi put ono? To je kaos. To je protivno zakonu. To Ustav spriječava, brani, ne dopušta. Ali je to na snazi. Zašto? Zato što imamo izdajničke vladajuće elite. Jednakost pred zakonom. Nema alternative. Vladavina prava nema alternative. Kada policajac, vojnik, medicinska sestra, liječnik ili zaposlenica u trgovačkom lancu kaže zašto mi je plaća tako niska? Zato
Zato što se krše zakoni. Zato je nepravda na snazi. Zato što su isključene sve vitalne funkcije svih državnih institucija koje su dužne skrbiti o građanima, oni rade protiv tih istih građana. Zato su im plaće niske. Zato se događaju ovakve anomalije. Što se događa sa Bebel Boysima u Grčkoj? Stotinu dečki. Što se tiče Porfirija, znate koji je zaključak običnog čovjeka? 18-godišnjak, pripadnik Bad Blue Boysa, nije vrijedan kao Jan Porfirije. Je li to može biti? Ne može biti. Milorad Pupovac nije jednak pred zakonom kao Karoline. Je li to može biti? Ne može biti. Ne može biti, ne. U Grčkoj, što je država činila? Koliko su ti dečki već u Grčkoj? Pa ko ih uopće više spominje? Što se tu događa? U međuvremenu je, koliko znam, dokazano da nisu sudjelovali u tom monstruoznom ubojstvu. Ispravite me ako griješim. Ali što je država poduzela? Je li ih zaštitila? Gdje su oni? Imam informaciju da Plenković čak ima dogovor sa grčkim vlastima da ih se pusti u predizborno vrijeme kako bi se on time onda hvalio. To su anomalije koje su posljedica nereda koji su stvorili. Ne postoji narod radi vladajućih struktura. Vlast postoji radi naroda i mora svatko koji je u poziciji bilo kakvoj od društvenog značaja, bio on u izvršnoj vlasti, u zakonu, bilo koje, on mora se buditi i lijegati sa mišlju jesam li dovoljno učinio da hrvatskom čovjeku bude bolje. Što još nisam napravio, što još mogu učiniti? A što oni čine? Sve suprotno. Recite mi ovo, gospođo Karolina Vidović-Krišto. Vidite, puštam vas upravo iz razloga što vas nema dugo u medijima i stvarno želim da vaš glas dođe do što većeg broja naših građana, sugrađana i Hrvata i Hrvatica diljem svijeta. Dosta hrabro govorite i svaka čast na tome i to bi trebao svatko tako govoriti. Međutim, ajmo reći na neki način, vi i ja smo situirani, radimo svoj posao, ok, živimo. Međutim, kako natjerati u pozitivnom smislu, ništa negativno, jednu ženu koja radi u trgovini u Zadru, jednog seljaka koji uzgaja negdje u Slavoniji, da se ohrabri i osokoli i napravi nešto za ovu domovinu? Jer sami ste i malo prije rekli prije u razgovoru, čim se njima neko suprotstavi, oni ga šikaniraju, kreću ka uništavanju tog čovjeka. Kako da hrvatskom narodu damo hrabrost, snagu i nadu da izađu na izbore? Kako potaknuti sve one koji ne izlaze na izbore, da izađu na izbore i da daju glas onoj opciji koju oni smatraju najboljom? Reći ću vam ovako. Političko stanje koje odgovara vladajućim strukturama, a to uključuje i tu lažnu oporbu, jest da izbori izgledaju kao da dođete u restoran i što god da naručite dobijete polusirovi krumpir. To njima odgovara. Oni žele da sve te političke pojavnosti na političkoj sceni budu takve da osiguravaju postojeće stanje. Je li glas za vas bačen glas? Vrlo konkretno. O bačenom glasu ću vam posebno reći. Na vaše pitanje prethodno. Dakle, hrvatski birači, hrvatski narod je politički sazrio. Jer ovu fintu koju nam serviraju vladajući već više od 20 godina, da koga god da zaokružite vama isto, što god da naručite dobijete sirovi krumpir, toga su se nagledali. I što su napravili? Ne izlaze više na izbore. Neizlaznost na izbore je dokaz da su hrvatski birači shvatili u čemu je stvar. Da nemaju za koga glasovati. Tako je bilo. I ja im dajem za pravo jer ja nisam imala za koga glasovati. I sad pazite. 72% ne izađe na izbore u Splitu za gradonačelnika, a sve političke opcije su ponudile svog kandidata. Znači nisu u stanju ni emocionalizirati da izađu na izbore, a kamoli da glasuju za njih. To je razlog zašto ja vjerujem da će se dogoditi veliko iznenađenje na idućim izborima. Jer sada ljudi imaju za koga glasovati. Odlučnost i pravednost je ta stranka koja je jasno artikulirala ono što 20 godina nije nitko. I mi smo odlučni to i provesti. Nismo kupljivi. Prva ja nisam. To sam dokazala. I tako ću ako Bog da i ostati. Bačen glas. Ta teza je lansirana od Vladimira Šeksa. Dakle, to je udbaška podvala kako bi se stvorilo stalno nekakvo grčenje, nekakav strah, nesloboda pri izlasku na izbore. Kakav bačen glas? Kakav bačen glas? Oni prekrojavaju izborne jedinice, rade razno razne zakone, kradu na izborima, kontroliraju APIS. Sve to im ne može pomoći ako adekvatan broj građana izađe na izbore. A Hrvati su shvatili.
Ta priča o bačenom glasu, ta priča da su HDZ i SDP nepobjedivi, to više nitko ne vjeruje. Jer demantira ih jednostavno sve ono što se događa danas i u Hrvatskoj i u svijetu. Je li u Sloveniji skoro na svakim izbornim ciklusima dolazi jedna stranka koja je tek osnovana? Jest. Je li se u Mađarskoj dogodila takva situacija? Jest. Je li se dogodilo u Poljskoj? Da. Dogodit će se u Hrvatskoj. Jer sada imaju za koga glasovati. Bližimo se kraju emisije. Vi ste živjeli u Njemačkoj. Kako se naša domovina odnosi prema našim iseljenicima i kako naši iseljenici gledaju na stanje u Hrvatskoj? Dakle, ne na našu domovinu. Znamo da je vole više od ičega, ali kako gledaju na sve ovo što se događa u našoj domovini? Hrvati izvan Hrvatske su prepušteni samima sebi i došli su u situaciju da se Hrvatska prema njima kroz institucije ponaša ne kao maćeha, nego kao neprijatelj. Odnosno, državne institucije i oni koji ih predvode vlasti doživljavaju kao neprijatelje te ljude izvan Hrvatske. Zašto? Zato što njihovim dolaskom oni nestaju. Oni su sve ono što vladajuće strukture nisu. Pošteni, čestiti, obrazovani, dokazani. Vrijedni. Vrijedni. Sve što oni nisu. Oni su njima prijetnja. Oni su desetljećima radili sve da te spone prerežu. Ali se te spone ne daju prerezati. Oni jesu obeshrabreni. I ja ih razumijem, ali ćemo im vratiti nadu. Kada? Kada uredimo dvorišće. Država koja ne skrbi o svojim građanima unutar granice, kako će skrbiti o Hrvatima u Bosni i Hercegovini, Kanadi, Torontu ili Vojvodini? Kako? Teško. Znači, najprije moramo urediti svoje dvorište, urediti državu i stvoriti uvjete da se može normalno funkcionirati, raditi, živjeti od svog posla, da se poštuju zakone, da smo svi jednaki pred zakonom, da se više ne uvozi 70% rajčice, 75% mrkve. Pa ko je za to kriv? Kriva je vladajuća struktura, Plenković i njegovi jataci. Kada to promijenimo, onda će Hrvatska postati ne zemlja iseljavanja, nego useljavanja. Ali hrvatski seljenici će tada imati svoj interes doći u svoju državu. Vi ste iz Dubrovnika. Da. Hrvatska himna se ne zove Lijepa naša domovino zato što je neko bio posebno inspiriran, nego zato što jest lijepa. Od Dubrovnika do Iloka, od Buzeta do Koprivnice, Varaždina. Slušaj. Imamo prekrasne potencijale, predivne ljude. Mi smo osuđeni na uspjeh. I uz Božju pomoć to ćemo postići, ali tek kada maknemo one koji su uzrok problema. Evo sad ste spomenuli dragoga Boga, bližimo se zadnjim momentima emisije. Recite mi kako provodite nedjelju, uobičajeno. Kako izgleda nedjelja Karoline Vidović Krišto? O Bože. Odlazak na misu, ručak, mama, tata je otišao, više ga nema, on je kod dragog Boga, pa se družimo u obiteljskom krugu. Ako su neke obveze, znate, dobro mi je rekla na prvi dan mog mandata jedna gospođa suradnica u Saboru, vi ste saborska zastupnica i u kuhinji i na radnom mjestu u Saboru i kada ste na cesti. To je istina. Znači i nedjeljom po potrebi radim, ali tek kada se obave ove sve stvari koje su prioritet. Moraju se znati prioriteti. Što za vas znači Bog? Ja sam zahvalna da imam vjeru. Svaki dan sam zahvalna dragom Bogu, prije svega na tome što imam vjeru. Jer bez Boga ne možemo ništa. Obitelj, majka ste četvero djece. Kako gledate danas na njih? Jeste ponosni? Je li mislite da idu u pravom smjeru? Jer puno je danas smetnji, pogotovo oko mladih ljudi koji te vrlo lako odvuču na neku krivu stranu. Bogu sam zahvalna što imam djecu. Oni su najveći dar. Suprug i ja ih nastojimo odgajati onako kako mislimo da je ispravno. Sigurno da i griješimo. Ali mislim da je najvažnije što djeci moramo prenijeti i baštiniti jest da sve što čine na ovom svijetu mora biti usmjereno za dolazak na onaj svijet. Onaj tko se ufa u materijalno i tko želi ostvariti sve svoje ciljeve na ovom svijetu i grčevito misli da to mora i da sve može sam, taj je osuđen na propast. Moramo se znati uzdati u Boga i raditi tako da budemo njemu na slavu, a nama na spasenje. To je ono što nastavimo djece prenijeti. Ostala nam je još minuta. Ja je želim pokloniti vama. Nešto što niste nam rekli i otkrili, a htjeli bi da dođe do velikog broja ljudi. Što je to? Pa ja bih htjela otkriti to da ja nisam važna. Važan je program koji zagovaram, važna je Hrvatska država i važno je da svi oni koji su obespravljeni, koji su gaženi, koji nisu imali priliku doći do izražaja i doprinijeti rastu i razvoju Hrvatske, da je konačno to vrijeme stiglo. I to možemo zajedno. Kako? Uključite se. Vi koji niste do sada izlazili na izbore, izađite na izbore. Vi koji do sada niste bili politički aktivni, jer ste bili u drugim strankama koji su vas razočarali, dođite u Odlučnost i pravednost. Ogroman je odaziv. Neće odlučiti broj koliko je članova u stranci rezultat na izborima,
Ali taj bazen, mi s ljudima razgovaramo, radimo s njima, taj bazen jest onaj iz kojeg ćemo sutra kadrovirati Hrvatsku i svi oni koji su naravno sposobni i udovoljavaju kriterijima. Vrijeme je da se probudimo, a mislim da je to vrijeme već počelo. To ćemo pokazati na idućim izborima. Ponavljam, oni mogu raditi manipulacije, krast, varat koliko hoće, ali protiv volje naroda nitko ne može. A istina se ne može zazidati. Ona uvijek izađe. I za kraj, što ste zadnje pročitali? Koju knjigu? Jao, odlično pitanje. Knjigu o Svetom Pavlu. Gospođo Vidović-Krišto, bila mi je iznimna čast. Hvala vam na gostovanju i želim vam puno sreće u vašem privatnom, obiteljskom i političkom životu. Hvala lijepa. Dragi gledateljice, dragi gledatelji, hvala i vama, ni malo više. Hvala vam što ste bili uz naših 50 minuta Merituma. Mi se vidimo za 7 dana na istom mjestu i u isto vrijeme na 3 televizije. Laka vam noć.